Homogeni sustavi jednadžbi su sustavi u kojima s desne strane, dakle svake jednadžbe iznose nula. Znači, ukoliko smo do sada matrično zapisivali sustav kao matrica sustava A puta matrica, odnosno vektor nepoznanica x, s desne strane je bio B, vektor slobodnih koeficijenata. Ukoliko bi B bio nula, što znači, ovo bi bio dakle klasični sustav, opći dakle. Ako je vektor B, odnosno matrica B, biti jednaka nuli, matrica nula, tada je A skalarno, ne skalarno, A što množi x jednako nul matrica, dakle ovo je sad, dakle, nul matrica. Matrični zapis, dakle A što množi x jednako nul matrica i matrični zapis sustava koji je homogen. Dakle, onda je u pitanju homogeni sustav jednadžbe. Primjer je, recimo, sustav sa četiri nepoznanice, pa ćemo nepoznanice numerirati. Dakle, x1 plus 2 što množi x2 minus 3 što množi x3 plus x4 jednako 0. Pardon. Pa imamo x1 minus 3x2 plus x3 minus 2x4 jednako 0. 2x1 plus x2 minus 3x3 plus 5x4 jednako 0. I to je to. Dakle, imamo homogeni sustav jer su s desne strane sve nule. To je ono što sustav čini homogenim. Dodatno još primijetite da sustav nije dovoljno odrađen s obzirom da je u igri su četiri nepoznanice i samo tri jednadžbe. Homogeni sustavi su specifični po tome da uvijek imaju rješenje zbog toga što jedno rješenje sigurno jest situacija u kojoj bi, dakle, vektor nepoznanica x zapisan kao x1, x2, x3 i x4 zapravo bio onaj u kojemu, ono rješenje u kojemu su sve četiri nepoznanice nula. Tada bi zapravo imali sveden na istiniti identitet sve tri jednadžbe, nula jednako nula. Međutim, to je ono trivijalno rješenje, dakle, međutim, sustav može imati i drugih rješenja. Kako će se do njih pokušati doći, pokazat ćemo upravo sada. Znači, stvorit ćemo si, dakle, matricu sustava gdje, s obzirom da je s desne strane su samo ovdje nule, praktički ne moramo ni imati proširenu matricu, ali možemo, kako bi bili konzistentni s ranije, voditi ipak i proširenu. Znači, vršit ćemo, dakle, zapis sustava matrično s koeficijentima 1, 2, minus 3 i 1. To su, dakle, koeficijenti koje smo pokupili uz nepoznanice x1, x2, x3, x4 u prvoj jednadžbi, u drugoj jednadžbi su, dakle, to koeficijenti 1, minus 3 i 1, minus 2 i slobodni koeficijent 0, te 2, 1, minus 3, 5 i 0. Provest ćemo manipulacije nad recima ove matrice s ciljem dobivanja, ako je moguće, dakle, poništit ćemo elemente koji se nalaze ispod glavne dijagonale, dakle, glavna dijagonala bi krenula, dakle, ovako.
Znači, to su ovi elementi na glavnoj dijagonali. Ići ćemo u smjeru poništavanja elemenata koji su ispod, služeći se standardnim manipulacijama kao i do sada. Vrlo je olakotna okolnost da je pivot element u prvom retku odmah 1, pa je jako lako s tom jedinicom poništavati elemente ispod. Znači, ići ćemo poništiti jedinicu u drugom retku, dodavajući joj suprotni broj, a to će biti minus 1, kojeg ćemo izgraditi pomoću množenja iz odgovarajućeg elementa u prvom retku. Znači, drugome retku morat ćemo dodati prvi redak, koji će morati biti pomnožen sa minus 1, jer suprotan broj ovom broju, ovoj jedinici je broj minus 1, kojeg ćemo dobiti iz jedinice pivot elementa množenjem sa minus 1. Dakle, drugom redku dodamo prvi redak pomnožen sa minus 1, zbog čega, znači prvi redak kojim manipuliramo ostale, njega prepisujemo, 1, 2, minus 3, 1, 0, te, znači provodimo minus 1 puta 1 je minus 1, dodajemo ovdje jedinici, imamo 0, minus 1 množi 2, pa je to minus 2, sa ovom minus trojkom ukupno čini minus 5, minus 1 puta minus 3 je 3, 1 su 4, minus 1 puta 1 je minus 1, i kad se doda ovaj minus dvojice, to će biti ukupno minus 3, naravno slobodni koeficijenti će biti svi 0, analogno idemo poništiti odmah i dvojku u drugom retku, služeći se također prvim retkom iz pivot elementa, jasno je, dakle dvojci je suprotan broj minus 2, kojeg ćemo dobiti tako da se pivot element pomnoži sa minus 2, pa ćemo i cijeli redak pomnožiti sa minus 2. Dakle, trećem redku dodat ćemo prvi redak pomnožen sa minus 2. Pa ćemo imati, dakle, minus 2 puta 1 je minus 2, kad se doda ovoj dvojici dat će 0 na tom mjestu. Minus 2 množen sa 2 je minus 4, kad se doda ovoj jedinici to će biti minus 3. Minus 2 što množi minus 3 je minus 6, je plus 6, to je ono, dakle, ono mjesto gdje će se događati greške najčešće, dakle, pogriješit ćemo na tablici množenja. 6 minus 3 dat će 3. Minus 2 puta 1 je minus 2 i 5 je 3, te je također onda ovdje 0. Ono što je sad zgodno za primijetiti je da je recimo treći redak moguće podijeliti čak i sa minus 3. I još što možemo učiniti, dakle druga jednadžba i treća jednadžba mogle bi recimo zamijeniti mjesta. A i ne more. Dakle, ovdje ćemo sada ići u cilju generiranja što je većeg mogućeg broja nula. Znači, jedino što sada činimo je treći redak dijelimo sa brojem minus 3. Pa imamo, dakle, 1, 2, minus 3, 1. No, ćemo ipak razmaknuti ovu jedinicu. 1, 0. Pa ćemo imati 0, minus 5, 4, minus 3, 0 i 0, 1, minus 1, minus 1, 0. Pošto smo dijelili sa minus 3, dakle 1, minus 1, minus 1. U ovom trenutku možemo zamijeniti mjesta drugom i trećem retku, jer to bi samo značilo da druga i treća jednadžba u zapisu u sustavu zamjene mjesta. To ni na koji način ne utječe na rezultat, a nama će osigurati, dakle, naviku da imamo na dijagonali jedinične elemente. Iako velim, u ovom slučaju dovoljno je generirati što je moguće više nula. Znači, možda i ne moramo iskoristiti tu mogućnost, nego možemo sad razmišljati na ovaj način. Dobro, sada ćemo, postigli smo jedinicu ovdje, sad ćemo s tom jedinicom ići poništavati elemente koji su iznad nje. Pa ćemo htjeti poništiti broj minus 5, njemu se mora dodati 5, a peticu možemo dobiti ako se pivot element 1 pomnoži sa 5, što znači da je manipulacija koju ćemo činiti
Drugome retku dodat ćemo treći redak pomnožen sa 5. Prepisujemo treći redak 0, 1, minus 1, minus 1, 0. Te, znači, svaki element trećeg redka će biti u peterostručen i potom dodan odgovarajućem elementu u drugom redku. 5 put 0 je 0, s 0 daje 0. 5 put 1 je 5, sa minus 5 će dati 0, to je ono što smo htjeli postići. 5 puta minus 1 je minus 5, kad se doda to broj 4 bit će minus 1. 5 puta minus 1 je minus 5, kad se doda ovoj minus 3 bit će minus 8 i slobodni koeficijent je 0. Analogno ćemo i ovu dvojku sad htjeti poništiti, što znači da ćemo ju poništiti ako je sada dobro minus 2, a minus 2 ćemo izgraditi iz pivot elementa množeći sa minus 2 upravo, pa ćemo zato reći da ćemo prvome retku dodati treći redak pomnožen sa minus 2. Onda ćemo imati sljedeće, dakle, elementi trećeg redka se množe sa minus 2, 0 puta minus 2 je 0 i ova jedinica je jedinica. Minus 2 puta 1 je minus 2 i ova dvojka daje 0, to smo i htjeli, a ovo drugo što ispadne. Minus 2 što množi minus 1 je 2, minus 3 je minus 1. Ovdje dakle, moramo razlučiti, tu je dakle, minus 2 množi minus 1, to je 2. I ovih 1 gore je 3 i slobodni koeficijent ostaje 0. U ovom trenutku još možemo, recimo, pogledati da imamo drugi redak koji ima na prva dva elementa, na prva dva mjesta ima 0, što znači da možemo iskoristiti ovu minus jedinicu kako bismo s njome poništili elemente iznad i ispod, pa ćemo to i učiniti na način da ćemo prvome redku dodati drugi redak. Vidimo dakle ovaj element minus 1 želimo poništiti dodavanjem njemu suprotnoga, to je 1 koji ćemo dobiti iz pivot elementa koji iznosi minus 1, dobit ćemo 1 ako se on pomnoži sa minus 1, pa ćemo cijeli drugi redak množiti sa minus 1 i ishod dodati prvom redku. Što znači manipulaciju, redak koji se ne mijenja je upravo drugi jer njime manipuliramo i mijenjamo ostale. Dakle, 0, 0, minus 1, minus 8, 0. Znači, elementi će promijeniti predznak i biti dodani u prvom retku. Dakle, imat ćemo 0 puta minus 1 je 0 i 1 su 1, 0 puta minus 1, 0 puta minus 1 je 0 i 0 su 0, minus 1 puta minus 1 je 1 i 1 dati će 0. Minus 1 puta 8 je, minus 8 je 8 i 3 su 11 i ovdje ćemo imati 0 s 0, 0. Na isti način ćemo i ovdje poništiti element minus 1 u trećem retku. Potpuno identična manipulacija. Dakle, trećem retku ćemo dodati drugi redak pomnožen također sa minus 1. Pa ćemo imati dakle, 0 puta minus 1 je 0, s 0 daje 0. 0 puta minus 1 je 0 i 1 su 1. Minus 1 puta minus 1 su 1 i minus 1 su 0. Minus 1 puta minus 8 su 8 i minus 1 su 7 i ovdje imamo 0. U ovom trenutku ne možemo nešto pametnije napraviti i onda možemo iskočiti iz matričnog zapisa u sustav jednadžbi. Klasični zapis sustava, vodeći računa da su u igri postupcima govoreći koeficijenti od x uz x uz y, odnosno pardon, uz x1, uz x2, x3 i x4 nepoznanice. Pa ćemo imati znači prvu jednadžbu koja će glasiti x1 plus nemamo, dakle 0 puta po x2, 0 puta po x3 plus 11 što množi x4 daje 0. Pa imamo u drugi redak, dakle 0 puta po x1 ne pišemo, plus 0 puta po x2 ne pišemo, minus 1 puta po x3, to je minus x3, minus 8x4 jednako 0. I treća jednadžba je, dakle, jasno, dakle, koeficijenti uz x1, x2, x3 i x4, dakle, bit će x1 puta po x2, x2 plus 7x4 jednako 0. U ovom trenutku vidimo da se
sve nepoznanice x1, x2 i x3 mogu iskazati preko x4, pa ćemo to i učiniti. Znači, tri nepoznanice će biti iskazane preko neke četvrte. x1 je minus 11 x4. x3 je zapravo minus 8 x4 i x2 je minus 7 x4. Što znači da u ovom trenutku vektor ili matrica nepoznanica x koja je uvedena na početku kao dakle x1, x2, x3, x4 može se zapisati kao x1 to je minus 11 x4, x2 je minus 7 x4, x3 je minus 8 x4, a x4 je x4. Imamo matricu u kojoj u svakom elementu stoji faktor x4, pa se x4 može staviti i pisati ispred, jer matrica se množi sa brojem tako da se svi elementi pomnože s tim brojem, a ovdje su svi elementi pomnoženi sa x4, pa je to zapravo x4 što množi matricu, minus 11, minus 7, minus 8, 1. A x4 nije ništa drugo nego neki realni broj, koji god hoćete. Dakle, važno je navesti x4 kao realni broj. Pa je jedno rješenje, znači ovog sustava polaznog, dakle, ponavljam, dakle, taj sustav, evo, ovdje pokušat ćemo ga možda i iskopirati. Ako uspijemo to dobiti na računalo, ako ne, naravno da ne. Dobro, nebitno, sad moram malo bolje to uhvatiti očito. Taj sustav, znači, ovo je bio x, ovo nam je dakle polazni sustav. x4 može biti bilo koji realni broj, npr. Dakle, ako treba napisati nekoliko rješenja, npr. Za x4 jednako 0, imat ćemo rješenje, vidite koje, 0 puta po, dakle, vektor nepoznanica, x1, x2, x3, x4, bit će zapravo 0 puta po, svaki od ovih, a to će biti naravno 0, 0, 0, 0. I to je ono trivialno rješenje koje smo odmah u startu i znali. Međutim, za neke druge izbore vrijednosti parametra, odnosno nepoznanice x4, iako se ona zapravo sada premetnula iz nepoznanice u parametar, x4, dakle, i dalje je to npr za x4 jednako 1, je x1, x2, x3, x4, matrica nepoznanica poprima vrijednosti, znači umjesto x4 ide 1, 1 što množi ovu matricu je upravo ta matrica, minus 11, minus 7, minus 8, 1. Dakle, kako dolazimo do tog? Evo, dolazimo iz ovog retka, no, uzimajući za x4 u ovom slučaju vrijednost 1. Naravno, mogli smo reći, npr. Za x4 jednako minus 2, tada vektor nepoznanica koji glasi dakle x1, x2, x3, x4 bit će zapravo minus 2 što množi, dakle vrijednost je minus 2 što množi minus 11, minus 7, minus 8 i 1. Pa se jednostavno pomnoži svaki element, dakle to će biti 22, 14, 16, minus 2. Prilično jednostavna stvar. Znači, homogeni sustavi
su sustavi koji kojima je karakteristika to da je s njihove desne, dakle na desnoj strani se nalaze samo nule, dakle to je sustav linearnih jednadžbi s povolji mnogo nepoznanica, dok u nijednoj jednadžbi, niti jednoj jednadžbi ne postoji slobodan koeficijent. To je dakle razlog zbog kojih se oni nazivaju homogenim sustavom, sustavima, i rješavamo upravo matricom, kao ovdje što ste mogli vidjeti, s ciljem zapravo ugrubo govoreći da postignemo što je moguće veći broj nula, dakle kada sustav dovoljno prorijedimo s nulama, iz matričnog zapisa tada iskačemo dalje i iskazujemo nepoznanice, dakle sustav klasičnim zapisom iskažemo, pri tome, dakle s obzirom da je u ovom slučaju inicijalno broj jednadžbi, broj nepoznanica nadilazi broj jednadžbi, nemoguće je dobiti jedinstveno rješenje, nego će jedna nepoznanica biti iskorištena da se ostale preko nje iskažu. To smo mi ovdje učinili najelegantnije sa x4 i dobivamo dakle takozvanu parametrizaciju nepoznanice. x4 je zapravo parametar preko kojega se mogu iskazati sva moguća rješenja ovog sustava, a rješenja evidentno ima neprebrojivo beskonačno mnogo, upravo onoliko koliko ima mogućnosti za izbor parametra x4, a možemo uzeti bilo koji realni broj. Domaću zadaću naravno dobit ćete u virtualnoj učionici.